Pa dobro, može on spominjati i svemirce, ako mu je lakše. Pa što možete očekivati od osobe kojoj se trese stolica i kojoj afere niču iz dana u dan? Ma doslovno bezbroj, bezbrojni niz. Što možete očekivati, osim da će pokušati to izrelativizirati i da će to pokušati na koji god njemu mogući način učiniti ili prikazati nebitnim. To je očekivano, a to ne znači da sve ono što smo jučer pokazali i ono što je jučer pokazala glavna državna odvjetnica, to ne ide njemu u prilog. A ono što je ključno u ovome svemu, glavna državna odvjetnica je pokazala da ne pamti uopće što je rekla prije 14 mjeseci u ovome istom Saboru. Glavna državna odvjetnica je u srpnju 2020. bila dužna Olafu poslati dokumente za sami predmet Gabrijele Žalac, što nije napravila. Dužna po legislativi Europske unije. Ogriješila se o kazneni zakon Republike Hrvatske po članku 303. Na kraju su poslali te dokumente, nakon što ih je zatražilo Europsko tužiteljstvo, po prijavi novinara Olafu, 14 mjeseci poslije. To je ono što je tragedija u našoj državi. Ali vjerojatno, zbog toga je glavna državna odvjetnica koju bira vladajuća većina i dalje na tom mjestu. Pravo zato što 11 mjeseci ili 14 mjeseci je taj isti predmet stajao u ladicama. I da nije bilo novinara, danas Gabrijela Žalac bi hodala slobodna i korupcija bi dalje cvjetala. Pa naravno da to Andreju Plenkoviću ne ide u prilog. Ja bi na njegovom mjestu njemu savjetovao da malo porazgovara već kad je u Briselu sa europskim tužiteljstvom, da onako nacrta ko još ima još iz njegovog ureda, njegovog užeg kabineta i ministara, da ih odmah prevedu da zbog njega bude manje loše. Jer očito niz neće stati. Počelo se s ministrima, došli smo do užeg kabineta, on se popriličan broj puta spominje u svim mogućim korespondencijama, je li možda nesiguran da će u konačnici to sve dovesti do njega? Možda je to razlog zašto relativizira.